Lijepi pozdrav svima, evo je lijepi dan za jedan off-road izlet na Dinaru prije nego što je snijeg zatrpa. Već od Knina započinje off-road ruta s starom makadamskom cestom koja spaja Sinj i Knin, a izrađena je za vrijeme Francuske republike, a u ovom kraju je ljudi inače je zovu Napoleonova cesta. Možete vidjeti da je u jako dobrom stanju jer se cesta dosta održava. I dalje nas put vodi na sam izvor Cetine u selu Cetina i dalje ruta vodi pored crkve Svetoga Spasa koja je izgrađena u 9. stoljeću za vrijeme kneza Branimira. Put dalje vodi do Peručkoga jezera, odnosno do izvora rijeke Dabar koja je potopljena nastajanjem Peručkoga jezera, a postaje vidljiva za vrijeme niskoga vodostajaka obično u jesenskom periodu nakon sušnog ljetnog razdoblja i postaje atrakcija za izletnike koji posjećuju ovaj kraj. U Biteliću napuštam Napoleonovu cestu i podižem se na plato Vrdovo, pored poznatoga putokaza koji pokazuje gdje je vamo, a gdje je tamo. Moj današnji cilj je Velika Duvijakuša, odnosno planinarsko sklonište Pume koje se nalazi na 1630 metara nadmorske visine. Ovo je jedna od mnogih tabli koja upozorava da se nalazim na minski sumnjivom području. Uopće ne bi bilo pametno skrenuti sa puta jer bi se moglo čuti za mene. Tako, ukoliko se odlučite na isto ovakvu vožnju, a ne poznajete teren, savjetujem vam toplo da se raspitate, da istražite, da pronađete zadnje ažurirane karte ovoga područja. Koliko mi je poznato, zadnja izdana karta ovoga područja je izdana od strane Gorske službe spašavanja. U jednom dijelu put se račva na dva prilazna pravca. Jedan je južni zahtjevnik kojega sam sada izabrao u pristupnome dijelu i drugi sjevernije preko Vještić gore koji je prilagođen čak i za osobna vozila. Na nekim strmim usponima koji su bili pokriveni sa krupnim žalom do izražaja je došao pogon na sva 4 kola koji je pomogao da se taj uspon savlada bez imalo problema. Upravo prolazim ispod vrha Dinare, ispod vrha Troglav, koji je visok 1913 metara, a nalazi se na području Republike Bosne i Hercegovine. A ja se evo polako približavam svome odredištu, planinarskom skloništu Pume. Nakon kraćeg odmora na samome skloništu bilo je vrijeme za povratak nazad jer je dan skratio. Evo ovo je jedan strmi spust na kojem sam prokliza 1 do 2 puta zbog skliskoga terena, a kojega sam uspio snimiti. Nadam se da vam je video bio zanimljiv, a meni će puno značiti ako stisnete like i preplatite se na moj kanal ako već niste. Hvala lipa i živjeli!